Na prvoj jesenskoj konferenciji za medije Domovinskog pokreta grada Zagreba. Kao što ste vidjeli i kao što možete svjedočiti svojim radom, tijekom ljeta se u Zagrebu nije puno toga događalo, osim što se Zagreb pretvorio u jednu veliku sramotu. Mi smo to ovo proljeće na to ukazivali. Prvi smo na to ukazivali da se spremaju ozbiljni problemi, da holding nije kapacitiran i nije sposoban održavati vegetaciju u gradu Zagrebu. Međutim, dosta medija nas je pritom ismijavalo, pogotovo oko one košnje da izvodimo nepotrebne performanse. Sad vidimo da zapravo i oni koji su ismijavali danas pišu tekstove o tome da je Zagreb potpuno zapušten, da je sramotno kako izgleda. To je što se tiče našeg stava, takav stav ćemo zagovarati i u skupštini. A vrlo je upitno, tražit ćemo i objašnjenja što se tiče ovih revizija ugovora za gradske stanove, zašto se to radi, koji su razlozi, koji su kriteriji, kako se ti ugovori revidiraju i nije li to zapravo ništa drugo nego pogodovanje i traženje novog stambenog prostora grada Zagreba za smještaj migranata i ljudi koji su njima ideološki dragi, odnosno njihovim ideološkim politikama. Evo, ako ima pitanja, recite.